Oba kluba iz Brodsko-posavske županije u trećoj hrvatskoj nogometnoj ligi skupine Istok nalaze se nakon 6 kola u sredini prvenstvene ljestvice. Za Oriolik, koji je na 12. mjestu, je trenutni plasman i 7 osvojenih bodova više nego dobar učinak. To se ne može reći za Marsoniju, čije su ambicije bile puno veće, te s trenutnim 10. mjestom i 8 osvojenih bodova u klubu ne mogu biti u potpunosti zadovoljni. Pred Oriolikom je sutra od 16 sati u Orijevcu utakmica protiv Podravine iz Ludbrega, koja je do sada osvojila samo 2 boda, te se sastav trenera Braslava Ostojića objektivno nada pobjedi. Pred Marsonijom je također sutra neugodno gostovanje u Ždralovima kod Mladosti, kod ekipe koja na ljestvici zauzima 5. mjesto i ima 3 boda više od Brođana. Radi se o momčadi koja je godinama u ovom rangu natjecanja stalno u vrhu. Pa nema laganog gostovanja, nema laganog gostovanja i sigurno da će i gostovanje u Ždralovima biti jedno od težih gostovanja. Ekipa Ždralova je dugo godina u trećoj ligi, oni imaju jednu odličnu ekipu. Sad ćemo se im malo kompletirati i mislim da bi trebali biti kompletniji, da bi trebali biti bolji. Ja kažem, ambiciozni smo, ali moramo biti realni pa i reći da su nam jednostavno neki igrači bitni, važni, da su nam ozlijeđeni, da nismo imali Jagića koji je kartonirana. Gotovo sigurno zbog crvenog kartona za Marsoniju u Ždralovima neće igrati Darko Dankić, dok je zbog ozljede i dalje upitan nastup Alena Jelčića. Dobro vijest je da se u momčad vratio Marko Čanić, koji je u prošlom kolu protiv Višnjevca odigrao svih 90 minuta nakon više od 9 mjeseci koliko nije igrao. Pravo nastupa ima i mladi Ilija Jagić, koji je odradio kaznu zbog crvenog kartona. Vraća se sada, evo Čanić se da nas vrati, isto možda čak i Jelčić se oporavi, ne znamo još, ali ništa, trenirati ovaj tjedan, ništa tamo po bodoj. Pa naravno da je već godinu dana ja i Čanić igramo zajedno, već što kaže, znamo se. I naravno uz Dankića isto, to je sve super. Mandić je tu i može Mirković odraditi nazad, tako da nije problem. Pa da, svako gostovanje je teško, ova liga je podjednaka i svakog može dobiti i nema favorita u utakmici. Ali nadamo se da ćemo tu iz treninga u tjedan sve poboljšati, da će bodovi stizati i da idemo ka vrhu. U prošlom kolu je Mladost iz Ždralova na gostovanju kod vodećeg Blska u Bijelom Brdu zabilježila svoj prvi poraz u prvenstvu. Njihova želja je protiv Marsonije nastaviti pozitivan domaći niz. A mislim, dolazim sa kolegom Buljanom, mislim da on ima momentalno, znači nema sve igrače, znači na okupe su povređeni. Momčad je možda u formiranju, možda treba biti malo strpljiv, ali sigurno da ovo što danas igraju da mogu sigurno puno, puno bolje. Ja očekujem Marsoniju u vrhu ovoga ljestvice. A nama su ošla 2-3 igrača u samom finišu ovoga. Odšao bi, znači, ovoga Mlinarić, odšao bi u zadnju utakmicu Golubić, tamo sve zbog posla i uvjeta. No međutim, evo, ako ne bude povrede kartona, znači mi imamo za sad prvih 11 vrlo dobrih. Pa mi znamo i skupa, ne znam, prije neke dvije godine smo igrali s njima kup, sad da li to ista ekipa, mislim da čak i nije, ima dosta igrača, ono, iz Poternice je došao. Mi jako ih respektiramo, samo ime Marsonija vam govori ko je Marsonija, znači to je Slavonski Brod grad, veliki jedan, znači mi smo selo za njih, znači mi njih respektiramo, poštujemo i mi se pripremamo za tu utakmicu maksimalno, da smo došli pogledat, snimit protivnika, već kad idemo na put, tako da koristimo. U četvrtoj hrvatskoj nogometnoj ligi skupina Istok, graničar iz Brodskog Varoša sutra ide na gostovanje kod vodećeg Zrinskog u Jurjevac. Trener Martinović ponovo će morati na teren, budući zbog ozljeda i kartona u sastavu nema Biličića, Radmana, Žirduma, Arbanasa, Švarića i Jurišića. Pogotovo će veliki hendikep biti izostanak prvog klubskog strijelca Velimira Švarića, koji u prošlom kolu protiv Hajduka iz Pakraca dobio treći žuti karton, baš kao i važni igrač sredine terena Alen Jurišić. Znači idemo bez tri igrača, vrlo bitna za nas i još, znači, Biličić, Šafar nam je u Njemačkoj, tako da puno Katalinić, ne znamo da li će se oporaviti, tako da to je 5-6 igrača iz prve postave, što je nama jako, jako veliki hendikep. Idemo se nadigravati, pa šta bude, mi ćemo pokušati tamo napraviti nekakav rezultat za nas povoljan, znači neriješeno izvući nekakvu nulu ili čak ako na nekakve kontre i zabijemo gol, mi ćemo to probati. Čeka nas jedna vrlo teška utakmica gdje smo mi puno hendikepirani, ali evo kao i do sad uz našu borbenost nadam se da ćemo ostvariti dobar rezultat. Još jednom čestitam protivnicima na fair i korektnoj igri. Nadam se da ćemo i dalje uspješno i sretno gurati kroz ovu ligu, ipak smo mi vam novaci, tako da je sve za nas ovo novo. Dosta smo bodova i uzeli, uz malo sreće mogli smo imati više, uz malo nesreće i manje, tako da za sad je ovo dobro i dobro izgleda, nadam se da ćemo tako nastaviti dalje.
U istom natjecanju četvrte Hrvatske nogometne lige skupine Istok, Željezničar će sutra od 16 sati na svom stadionu Stanko Vlanić Dida dočekati Graničar iz Županje, protiv kojeg su ljubičasti favoriti za pobjedu, s kojom žele nastaviti uspješan domaći niz uspjeha te tako ostati u vrhu prvenstvene ljestvice.